Već 4. godinu zaredom održan je Međunarodni kongres nutricionista od 11. do 13. studenog 2016. u Zadru. Organizacijski tim i ove godine čine Hrvatski zbor nutricionista, Udruga Nutricionizam Balans i Hrvatski akademski centar primijenjenog nutricionizma, dok je međunarodni partner kongresa Britansko udruženje dijetetičara. Želim vas pozdraviti u ime cijelog organizacijskog odbora što ste nam se i ove godine odlučili pridružiti na 4. Međunarodnom kongresu nutricionista ovdje u Zadru. Prehrambeno-biotehnološki fakultet podupire popularizaciju struke, obrazovanja i znanosti, a upravo je ovaj 4. Međunarodni kongres nutricionizma dokaz tome. Upravo stoga ja vam želim uspješan rad na ovom kongresu, želim uspješan budućnost nutricionizmu u Hrvatskoj, nutricionistima kao struci i stoga proglašavam u ime predsjednice Republike ovaj kongres otvorenim. Osnovni cilj kongresa je povezati stručnjake s različitih područja znanosti iz Hrvatske i inozemstva, čija će izlaganja pratiti više od 300 sudionika. Uvodna predavanja obuhvatila su temu novosti iz nutricionizma kao struke u Hrvatskoj. Željela bih se zahvaliti organizatorima što su pozvali nas iz Ministarstva poljoprivrede da vas informiramo o donošenju zakona o djelatnosti prehrambenih tehnologa, biotehnologa i nutricionista. Ja mislim da je ovo upravo jedna prava vrijednost ovakvih kongresa zbog toga što se kao prvo događaju svake godine, što znači da su u stanju zapravo prikupiti ono što se događa novo, a isto tako omogućiti s različitih strana poglede na istu temu. Veliki broj mladih ljudi ima prilike čuti, sudjelovati i učiti, što je užasno važno za struku koja je kao naša, koja je jako mlada, ali koja se zapravo jako brzo razvija. Prvi dan posjetitelji su mogli sudjelovati na raznim radionicama na temu dijagnostika u nutricionizmu, suplementacija i regulacija tjelesne mase kod bolesti štitnjače i psihološki pristup nutritivnoj terapiji. Svu svoju pozornost fokusirajte na ovu pločicu. Drugi dan započeo je s tematikom funkcionalna hrana i imunološki sustav. We've seen the emerging of recommendations for omega-3 consumption, and it's gone through a few iterations in the last few years. Bilo je također potrebno promijeniti taj način dolaska u talasoterapiju jer su svi nekako bili naviknuti da je to zapravo nekakav spa, odnosno lječilište. Sljedeća tema bila je digitalna tehnologija i mediji u službi nutricionizma. Jako nam je bilo drago i korisno surađivati sa kolegicom Belović. Nadam se da ćemo i dalje surađivati. Hvala, ovo je bilo prelijepo. Evo, vrlo rado sa svima, ja sad imam vremena. Skin Foods je mreža o sastavu hrane koja je u stvari uspostavljena 1984. godine u Italiji. Raspravi kongresa raspravljalo se o učinkovitosti alternativnih metoda prehrane u zdravlju i bolesti u odnosu na konvencionalni pristup. Ja ću danas kratko nešto predstaviti o veganstvu, odnosno vegetarijanstvu.
Znanstveni odbor kongresa imao je zadaću odabrati 5 najboljih postera, koji su se predstavili kratkim 5-minutnim izlaganjem u poster sekciji, nakon čega su sudionici odabrali najbolji poster. Zaključila bih da je bezglutenska prehrana stekla veliku popularnost u Hrvatskoj. Ljudi su jako dobro upoznati sa time što znači ta oznaka. Prvu nagradu osvojio je poster na temu Percepcija potrošača o hrani s oznakom bez glutena u Hrvatskoj. Vidimo sada iz ovog kongresa i tema koje su odabrane koliko zapravo područja i mogućnosti za zaposlenje mladim nutricionistima se nudi već u Hrvatskoj, a posla za budućnost ima koliko želite. Uključivanje mladih nutricionista, osobito u projekte koji su financirani iz Europske unije, pa onda na način da se poveže akademska zajednica, pa nutricionisti iz prehrambene industrije, iz javnog sektora, zaista će dići i razinu osviještenosti naših potrošača u vezi sa pravilnom i uravnoteženom prehranom. Dodijeljene su i brojne druge nagrade za razne doprinose na području nutricionizma. Sljedeća tema bila je moderna prehrambena tehnologija u očuvanju nutritivnih svojstava hrane. Svrha Brilliantruma je znači da se pravovremeno proslijedi informacija partneru, da se informacija o sebi sadrži pretpostavljeni uzrok odstupanja. Sa povećanjem unosa soli u populaciji sa starenjem dolazi do porasta krvnog pritiska. Izlagači su dotaknuli još jednu zanimljivu temu – ugljikohidrati nasuprot mastima. Ono što je specifično za klasičnu ketogenu dijetu da je ona vrlo restriktivna na ukupnom energetskom unosu. And when you have no carbohydrates, maybe you have no energy. But usually in the studies, the energy intake is around 1000 kilocalories per day. Osim znanstveno-poslovnog dijela, program kongresa bogat je i društvenim događanjima, te su posjetitelji slobodno vrijeme mogli ispuniti i edukativnim izletima u grad Zadar i Solano Nin. Zadnji dan kongresa započeo je s temom Utjecaj prehrane na metabolizam energije sportaša. Sa starenjem se povećava precjenjivanje visine tijela. Mislim da je ovo idealan primjer suradnje različitih struka, što je zaista u prehrani i u nutricionizmu nužno, povezati prvenstveno nutricioniste kao nositelje struke, ali i sve one s kojima se neminovno surađuje, a to je i medicina i kineziologija, u krajnjoj liniji industrija, dakle da se na najbolji način poveže znanost, primjena i dobra edukacija ljudi koji bi morali dobiti informaciju od struke, a ne od krivih i slučajnih podataka. Posljednja sekcija izlaganja dotaknula je temu farmakološka potpora kliničkoj prehrani. Kari je poznata začinska mješavina, jako varira inače sastav karija zavisno iz kojih predjela jugoistočne Azije, odnosno i gdje dolazi. Uloga kofeina, uloga ribe i omega mase kiselina, fizička aktivnost, različiti antioksidansi trebaju biti sastavnica u bolesnika sa visokim rizikom za hepatocelularni karcinom. Nakon izlaganja posjetitelji su mogli sudjelovati na 3 interaktivne radionice. Na prvoj se govorilo o koracima u planiranju prehrane sportaša. Na radionici pod nazivom Kjarin Tanjurić sudionici su i sami zasukali rukave i pripremali razne delicije s kuharicom Nastasijom Petrić. Tema treće radionice bila je poduzetnički inkubator, odnosno kako pokrenuti vlastiti posao. Poduzetnik znači da iziđete iz svoje komfort zone. Vrhunac zabave kongresa je uvijek tradicionalno druženje na gala večeri.
Nadam se da ćemo se vidjeti u ovom i čak i većem broju sljedeće godine u području. Hvala vam.